Yeah, we're in the Kolarvik region on the way to the coast. Beautiful scenery, place of mountains and highlands, and we just stopped over to have the baby change. So, what would me as we go on this tour? It's gonna be great. Thank you. Sorry, did I wake up? But no, this no. is my duty. Yeah, this is your ministry. Yeah, I'm awakening ministry. Yes, revive. Yeah. On the way to the coast. Look for the meal place, huh? You go outside for the house, go there and then eat there. And this is awesome. You don't go too much then. Then you come back, you push me up. Yeah, this is a part of the for the rent. Yeah. But everything is full, you must, you know. Yeah, before, not this time. Yeah. Maybe you book it in January for summer. Yeah. Yeah, because people come and stay here for the whole time. So restaurant, one restaurant is here. But we don't see today everything, but then when we come back, come back. It's very nice, huh? And have a walk, it's not, you know, little. Have with the river, go. Walk, yeah. It's my village now. Yeah. I've moved from Velika Gorica to, to here. I have moved already. Yeah. It's beautiful, beautiful place. Yeah. This town, small town, is named Slunj. Slunj, yes. Wow. This has been military base in the war. First ours, then, you know, this have some in this hill have military base, and before 15 years in Yugoslavia, we, you see many apartments here to rent. Yeah. Šta misliš da ujutro četvrtak idemo pa da idemo u Bjelac malo? Da, tu smo mi jeli, kad sam se, Ja sam mislio da tu pojedemo. Da, u Rastokama. Tu ti je fino za jelo, imaš i roštilje, ribe i to. A dole negdje, baš na rijeci, ali? Dolje na rijeci, šumiti sve kraj. Skroz niže, a? No, da, mlin melja, ono, vodu i e, šumiti. To. To je zapravo još niže, tamo gdje se ne vidi, malo dalje. Još niže, da. Onda ćemo tu iskaz. I fina, debela hladovina. To je bitno. Ono, pod drvećem, jako lijepo. To ćemo. Left side, when we come out, we will see part of the sea. One is more.
Serbia. Već sam ljubav i mislio ovdje poplava. Beautiful holiday destination. On the way we find hundreds and hundreds of cars from different EU nations, from the UK, from everywhere you can ever think of. It's just amazing what these beautiful places like. So you're gonna be keeping in touch with me to know and see this beautiful scenery. We'll be talking to you later on as we get into the heart of the DC, descend back, relax and start up. It'll be a Bible study tonight, a prayer meeting, kind of a cell group meeting. Kingdoms.
already on the move. Hey folks, we can in touch. Once again, welcome to Zadar. Come on, snima, će neko prevesti. Ti smo sad uopće. Na desno ideš sad. Pa znam, pretpostavljam. A ne, moraš ići za pag. Za nijen pag, jel njega... Jel se snime s to, ti ti da znamo kako se snime. Može, pa što pali? Ništa. I go se do tebe, ti ti sisi, ja? Okej. So, eating place built on the waterfall. Very well to work. So beautiful. See the fish? Very important. I just put houses on the water. Restaurants in the water, accommodation hotels in front of the water. Well, if you want to sit here, you will sit here, huh? Okay. Andy. Just looking at capturing the scene. Yeah. So beautiful. And is it too sweet? Not okay. It's maybe better there, yeah. Yeah, huh? Yeah. I'm coming. I'm making, doing a tour for myself. Get something to eat. And go back. Let's see Peter. Peter is ready. Yeah. Go with me. Go with me. Yes. Yes. It's always the only guy. This is built in water. It's awesome. It's a paradise in water. See the fish. Yes. Stop over from the river in Zadar. Waterfalls, every sound of the houses built on top of the water.
internet. Da li vi to očekujete, ali da, da smo se skupili sa svrhom da čujemo od Boga direktnu riječ za nas, za naš život, za našu situaciju, za, za promjenu, jer vjerujem da, da nas je Bog za to skupio. To jeste nekad floskula ako pričamo. To jeste nekad floskula, onako kad, ako gotovo, biti ako se nekad bili u nekoj zajednici to, gdje se kaže možda nekad kao floskula, ali to i dalje stoji kao istina. Da Bog želi govoriti svom narodu, da želi govoriti ljudima koji ga ne poznaju i da on to i dan danas čini. Ima jedna stvar koja se uvijek događa kada Bog govori. Kada Bog govori i čovjek prihvati i povjeruje ono što mu on rekao, i postupe prema uputi te riječi koje je dobio od gospodina, nikad stvari ne ostanu iste. I to je ono što je jako bitno. Bilo da je u području promjene našeg života, bilo da je u području nekog problema u kojem mi trebamo izbavljenje od gospodina, bilo da je u području nekakva bolest, šta god da bilo, koje god bilo područje života našeg, kada nam Bog govori i kada mi to prihvatimo i idemo za tim što nam je rekao, događa se promjena. I ono što ja, možda većina vas to zna, možda i ne znam, volim reći da je Bog živi Bog. Amen. A to za mene znači da se Bog obraća, da se Bog kreće i mi vjerujemo u takvog Boga koji se kreće među svojim narodom, govori, koji je živa osoba i kojega se može doživjeti do takve. I to je ono što želimo danas vama dijeliti. Sa mnom je, ne znam koliko vas znači, se predstaviti kratko. Ja sam Mihajl Josić. Inače, dolim iz Zagreba, tamo sam pastor crkve Metanoja u Zagrebu. Ovo je moj kolega koji putuje sa mnom, imamo tako malo nekog putovanja, idemo, služimo, tražimo narod koji želi čuti o Bogu. I on putuje sa mnom, sad u zadnje vrijeme će ići po Balkanu. On je inače Michel Carson, dolazi iz Johannesburga, tamo vodi crkvu, on je senior pastor ili biskup te crkve u Johannesburgu. I isto je dugo godina u službi i danas ćemo ja i on paralelno, ništa se ne bojite, ne bojite se ni toga, ni dvije propovjede, ni ove bilježnice, neće biti ni dosadno, ni predugo. Podijelim s vama šta vjerujemo da nam je Bog stavio na srce. Prošli sastanak bili smo tu prekuće, tako? Imali smo jako dobro zajedništvo s Bogom. I ne znam kakva su vaše iskustva i vjerovanje. Ali nas je Bog susreo, prošli sastanak ovdje, pohodio. Nevidljivi Bog se na jedan vidljivi čuvajan način očitao među nama. Tako da smo bili jako blagoslovni i vjerujem da će tako biti i večeras. Zato vas potičem da se bez straha otvorite Bogu, da otvorite svoje uši. I prije svega vas molim za fokus. Za fokus, da budemo usmjereni ono što slušamo. Jel ti danas ovo što si tu, koliko god da ti možda zvučalo čudno, na ovo možda za tebe, možda čak i primjereno ili neprimjereno mjesto može promijeniti život na bolje. I to je ono što je ključno. Ok, naš domaćin će nas voditi u slavljenju, malo ćemo slaviti Boga i onda ćemo preći na riječ. I idemo da vidimo kako će nas Bog odvesti u kom pravcu. Može? Može! Ajde, super, idemo. Dajem sa tebi, je prijatelj si najbolji. Hriste, život dajem sa tebi, je prijatelj si najbolji. Ti daješ ljubav, milostvo svoj. Ti daješ radost, sužalost svoj. Kada odlaze svi, ti ostaješ prijatelj moj. Hriste, život dajem sa tebi, jer prijatelj si najbolji. Hriste, život dajem sa tebi, jer prijatelj si najbolji. Ti daješ nadu biću mom, ti daješ mir srcu nemirnom. U tebi sreća je sva, sigurnost i zaštita. Hriste, život dajem sa tebi, jer prijatelj si najbolji. Hriste, život dajem sa tebi, jer prijatelj si najbolji. U mene si nebo ostavio, u mene si sugo
postao, kod mene život dao, da bi samo te mirio. Hriste, si nebo ostavio, mene si slugom postao, kod mene život dao, da bi samo te mirio. Hriste, život dajem sa tebi, jer prijatelj si najbolji. Hriste, život dajem sa tebi, jer prijatelj si najbolji. Hriste, život dajem sa tebi, jer prijatelj si najbolji. Hriste, život dajem sa tebi, jer prijatelj si najbolji. Tebi pripadamo i zato tebe tražimo doma. Hvala ti da te ne moramo zvati jer ti jesi već ovdje. Ti si ovdje, Gospode, svakoga dana i ti si ovdje i u našim srcima jesi, Gospode. Hvala ti za tvoju prisutnost, hvala ti da želiš biti s nama. Hvala da se raduješ ovome skupu, Gospode. Hvala ti da možemo sada u tvoju prisutnost ući, Bože moj, na taj način da se predamo u potpunost, da se odreknemo samoga sebe, da kažemo ti si na prvom mjestu, ti si moj kraj, ti si moj Bog, ti si moj spasitelj, moj otkupitelj, za mene si život dao, da ja ne moram umrijeti, da već da živim zajedno sa tobom, u tvome kraljestvu, sada ovdje još uvijek na zemlji, ali ipak u tvome kraljestvu. I Gospode, hvala ti da i gore kada odemo zajedno sa tobom, za nas je smrt dobitak, mi se ne bojimo smrti, ne bojimo se progonstva, ne bojimo se bilo kakvih, Gospode, nedaća, jer ti si sa nama. Obećao si, bit ćeš sa nama u sve dane do svršetka svijeta. Amen. I zato te slavimo, zato te častimo. I zato, evo sada, uistinu, ulazimo u tvoje svetište, ulazimo, Gospode, kako? Oprani filmiranje, oprani da možemo biti čisti i tebi se slavimo u tvoje svijete. Ulazim u svetište. Aleluja, uđimo. Uđimo njegovu posljednju sada. Možda bude još više. To sve tvoje ime, Isus. Tvoje ime sve. Sveto, sveto.
puna je zemlja tvoje slave. Haleluja, izmaljaš svaki dio svoga naroda. Tebi pripadamo, Bože naš, za srce, da privučemo mnoge Tebi, Gospode, si nas izabrao. Ako se i ne vidimo, svi čujemo se, je li tako? Da. Znate šta je dobro u tome? Ti ćeš imam provoditi, ja? Znači, ako se ne vidimo svi, nego se čujemo, dobro je u tome što se čujemo. Znate zašto? Zato što vjera dolazi od slušanja, ne gledaj. Vjera dolazi od slušanja riječi. Tako da... Tako da je tu prednost. Znači, bitno je da se čujemo. Tako da. Znate da je uho zapravo glavni organ kroz kojeg Bog donosi život na život. Šema. Jer zapravo, ali ne samo čuti, nego način na koji slušaš je jako bitan. Jer način na koji slušaš, to jest u svom uhu, će biti bitan za tvoj život. Zato što je uho ne samo onaj koji prima riječ, nego i u određenom smislu prevodite. Šta to znači? To znači da je jako bitno ne samo čuti, nego i razumjeti što se ono kaže, šta je pisac s time tio reći. Jer ako ne razumijemo poruku koju nam Bog tio reći, nećemo moći primiti stvari koje ta poruka nosi. Zato je, znate da je nekad, ako ste nekad čitali Sveto pismo ili vi koji jeste, da je Isus često govorio, o vi, kako ste malo, jer onda rekao da su sporo srca za vjerovat, kao, onda mi govorio da pazite za to kako slušate. Često je to govorio, pazite za to kako slušate. Jer onda je rekao, jer kojom mjerom mjerite, tom će vam se mjeriti. I obično ljudi govore samo o tome kojom mjerom mjerite, ali ne ono prije što je rekao, a prije je rekao toga, pazite dakle kako slušate. I sad ja molim Gospodina da na tvoje i moje uši budu bez nekog krivog prevoditelja u tom mom uhu, da se tako izrazi. Šta pod tim mislim? Nadam se da nećeš čuti ono što nisam mislio reći. Jer to vam je jako bitno. Znate, ljudi vam danas svašta ameluju. Ja propovjedam nešto, to je bar moj slučaj, ali se složit će se, propovjedam.
I neke od njih poznam ovako osobno pa mogu nešto zaključiti. I onda na jednu poruku dva različita života kažu amen. I ja se onda pitam ono, ko zna šta je ovaj čuo, šta je ovaj čuo? Stvarno, nekad se ono pitam, jel, ja sam rekao jedno, a dvije različite osobe koje su totalno različite kažu amen na to, ali totalno drugačije misle. I onda ja dolazim do zaključka da je neko nešto krivo čuo. Naprimjer, govoriš o čovjeku, da Bog kaže da čovjek treba odvratiti od svojih grijeha, da ne može živjeti u grijehu, očekivati da ono, znate ono, živi po starom i očekiva da mu se život mijenja. I onda recimo, da tako kažem, da me, nadam se da me krivo ne razumijete, Bog ljubi svako. I onda jedan od najvećih grešnika koji se redovito ne mijenja kaže amen, amen. I to bude sve. I onda ja skužim da on uopće ništa nije čuo kak treba. Da ima neki prevoditelj u njegovom uhu koji mu je totalno prenio neku krivu poruku. Kako to zna? Jer da je čuo na pravi način, to bi donijelo pravi plod. To je ključna stvar. Zato molim Boga da danas ja i ti čujemo od Gospodina ono što nam On želi. Da čujemo i da razumijemo. Ja ću danas podijeliti s vama, ja sam to nazvao bezbolan Pentekost, zapravo, tu temu, mada šta to znači bezbolan? Danas ljudi dosta, kad govorimo u kršćanskim krugovima, ne znam koliko je vas, možda ste neko od vas prvi put, ali sigurno sam da će Bog uspjeti vama, ako otvorite svoje uši, nešto kroz to reći. Postoji jedna tendencija da se očekuje Božje djelovanje bez sljeđenja Božjih uputa. Postoji jedna tendencija da se u kršćanstvu danas, neću reći globalno, ali nailazim na to kao službenik, očekuju neke stvari koje uopće nisu svetopisamske. Kao na primjer, očekuje se Božje pomazanje, Božja sila, Božji upliv nadnaravni na mnoge životne situacije, ali se to očekuje bez boli, bez spremnosti da se uđe u fight i to. I ja to ne vidim kao svetopisamski. Zašto to danas tebi želim reći? Zato što bi ja najrađe htio, baš kad sam bio sad, ne želim ispast duhovan, ali molio se Gospodin, ja sam samo rekao, Bože moje, od tolikog silnog govorenja i svega, znam da ćeš nas ti blagosloviti, da ćeš nam i blagoslov sve, ali ja želim da mi svi postanemo bolje učenice za tebe. Jer to i jeste svrha. Da. Štovatelji Bože. Štovatelji Bože. Znate, i postoji, evo, to je moja želja danas, ako me pitate zašto, šta bi ja htio da se postigne s ovima, da ti i ja postanemo štovatelji Boži, ako to i jesmo, nemam Bože. I to je ono što me onako, da tako, u pozitivnom smislu, proganja. Proganja. Bez tog ništa nema smisla. Ja u svom iskustvu sam vidio dosta stvari gdje me Bog stvarno usrećivo tako što je mi dalo svašta. I to je dobro, to je legitimno. Bog me nagrađivao, blagoslivljao. I to sve je legitimno. Vidio sam da me koristi puno puta i to me puno puta radovalo. Kako bismo kaže oni učenici kad su izgonili demone, tamo je kao puni radosti vratiše se. I ja sam puno puta to bio. I tu nema ništa loše biti pun radosti u tome. Razumijete? Ali sam u tim trenucima nakon toga znao vidjeti u svom srcu da još uvijek Bogu prilazim, to je štujem i klanjam mu se sa nekim motivima u tom klanjanju. A to sam htio izbjeći. Želim postići to da budem štovatelj Boži zbog onoga što On jeste, ne zbog onoga što mi daje. Mada će mi dati sve. To je rezultat odnosa s Bogom. Blagoslov je rezultat hodanja s Bogom. Znate šta, blagoslov uopće ne trebamo tražiti. Da me ne razumijete krivo, ganjati to, da nam to bude primarna svrha. Kad počnemo hodati u svojoj svrsi, blagoslovi će ganjati nas. Vijat će te. Nećeš moći pobjeći od njega. Ja sam bio u nekim životnim situacijama gdje sam tražio, uleto, tražio i nisam našao. I onda sam se ubacio, tražio Boga i krenuo s Bogom i počelo me da tako kažem vijati blagoslovi. Ne mogu pobjeći od toga. Kako god. I onda sam razumio šta mi Bog šalje, kakvu poruku mi šalje kroz to.
Ma želim da budeš moj štovar. I zaista to danas želim potrat. Neću uopće reći da to jesam u onoj vjeri koju bi Bog htio da jesam. Zato što vjerovatno nisam. Ma je jedna izreka, to ste me možda već mnogi vi čuli, što ja često volim reći. Netko je nam rekao, kaže, nisam ono što bi htio biti, nisam ono što bi trebao biti, ali još uvijek nisam ono što sam nekad bio. I to me drži. I nešto nikad ne biti. Amen. A tako ti. I pokušavam dokučiti šta to stvarno znači. Pogotovo mi propovjednici, znate, mi moramo se nekad malo puhat sa stihovima. Ja još pokušavam dokučiti šta znači ona riječ iskustveno, da upoznam njega i silu njegovog srstvoća. Da mu budem sličan. Pavle je rekao da to nije razočati. Da, čovjek koji je bio u trećem nebu. Da, interesantno. Čovjek s tolikim iskustvom pa. Tako da postoji prostor za upoznavanje Boga među nama. Tako, se slažete s tim? Klanjanje i motiv. Sjećate se že u Evanđelju po Mateju u 20. glavi, 20. stih postoji Jakov i Ivan. Čuli ste za Jakova i Ivana? Sinove Zebedejeve. Oni su bili ribari i oni su bili jedni od prvih ljudi koji su krenuli za Isusom kad ih je Isus poslao. I nešto je fascinantno u tome i super, da je, a ne znam da ste to primijetili, da je Isus taj koji upućivo poziv. I Isus i tebi danas upućuje poziv. I sad je samo pitanje kako ćeš ti na njega odgovoriti. A možeš reći, ja sam obraćen koji ja sam primio. Ne, ne, on danas upućuje poziv. Nisam rekao da li si obraćen ili ne. On ti upućuje poziv zato što je svrha poziv, svrha je da živiš neki životni stil u kojem te Bog želi uvesti. To je svrha ovoga života na zemlji. I Isus danas tebi i meni upućuje poziv. To ono što je jako bitno. Možda ćeš po prvi put čuti jasan poziv da ti Bog jasno govori stvari. Ja te potičem da odgovoriš na pravi način. A da se vratim na Zebedejevu ženu, to jest majka od Ivana i Jakova. Ko nije čuo za nju? Je li ima neko da nije čuo? Evo. Jo, pa ti si se juče krstila, okej. Okay. Čućeš. Da. He's yesterday being baptized, he don't care about Zebedejevu life. I ask who, who know. Yeah. Znači, Zebedejeva mama, kaže Sveto pismo u Evanđelju po Mateju, Zebedejeva žena, mama od apostola Ivana i Jakova, ljudi koji su bili u prvom, onoj, prvoj onoj ekipi apostola, da tako kaže. U Evanđelju po Mateju je došla Isusu, i to mi je fascinantan stih, ja bi to pročito iz ovog prijevoda, jako je dobar. Ona je došla pred Isusa, na Evanđelju po Mateju kaže i štovala ga, ili mu se poklonila, ili mu se klanjala. I htio bi pročitat samo šta kaže 20. stih. Šta kaže Sveto pismo, na koji je način ono te pristupi? Kaže ovako. Tada mu pristupi mati sinova Zebedevi sa sinovima svojim klanjajući se ili štovajući se, ali ištujući ili tražeći nešto od njega. I ima nešto super ovdje u ovom stihu gdje kaže da je ona došla i klanjala se, poklonila se prema Isusu, ali ima nešto interesantno da je ona s tim klanjanjem ili štovanjem njemu imala određen motiv. A to je da traže nešto. I ako pratite dalje priču i čitate, vidite da je zapravo ona tražila vlast da za svoje sinove. Da njeni sinovi sjednu jedan s desne Isusu i jedan s lijeve. Čuli ste tu priču? I fascinantno mi je to kako Isus njoj odgovorio, to je s njima. Znate šta je Isus rekao? Kaže, Evanđelje po Marku. No, it's okay. Ne, okay. Neće biti okej. Okay. No, it's okay. Znate šta kaže Evanđelje po Marku? Don't worry. This is built on the rock. Kaže da je njima Isus rekao, kad su oni to tražili, jedan drugo za Evanđelje, kaže da ne znate što išće. Ne znate što tražite.
I nije na meni da dam. I puno puta u našem štovanju Boga, ako postoji krivi motiv, ja sam siguran da Bog nama kaže, ali vi ljudi ne znate što traži. Oni su tražili vlast i silu, i to je legitimno. Oni su tražili da sjedne s desne Isusu. Htjeli su da imaju znatnu poziciju. I nekad, u smislu, kad kažem, duhovne pozicije, tu nema ništa loše. No, međutim, jako je bitno na koji način smo to prisutili. A još je bitnije taj Isusov odgovor, da je on znao i htio upozoriti njih, ali nas danas da, e, jel ti si siguran da znaš šta hoćeš? Kakve to ima veze s bezbolnim pentekostom? Pa danas je jedna tendencija da se može, ja to kažem ovako, da se može nešto primiti besplatno što nosi neku cijenu. To uopće nije istina. Spasenje je besplatno. Ali Božje pomazanje i poziv ima cijenu. I ja ne znam osobu. Bilo da neka, da tako kažem, crkvena povijest, ako je mogu tako nazvati, biblijska, ili nekog kog ja poznam osobno ili u svom životu neka od iskustva što imam, ne znam osobu koja bilo kakvu mjeru pomazanja nosi, a da nije prošla neku govoru. To ne postoji. Jedno što ja želim na tvoje srce danas utisnuti na svoje, da postoji poziv, da postoji slava u tom pozivu, ali da postoji i borba. Zašto ti to želim reći? Da se ne razočaraš. Da ako ti kažem krivu poruku, nećeš očekivati stvari i neće se ništa promijeniti. A ja želim da na pravi način odgovorimo na Božju riječ, da bi se ništa promijenio. Kaže Izaija 53.11, ko voli Izaiju čitati, kaže proročka riječ za Isusa, ali to je slika i za nas. Kaže ovako: zbog patnji duše svoje vidjet će svjetlost i nasjetit će se spoznajom njezinom. Kaže Sveto pismo da zbog određenih patnji koje netko prošao iskustva u životu, ne znači da živi cijelo vrijeme u to, ali spremnost bi da uđe u to. Kaže vidjet će svjetlost, tj. Vidjet će njega, vidjet će svjetlost svijetu. I nasjetit će se spoznajom njezinom. U određenom smislu primjećujete da spoznaja o Bogu i njegova prisutnost ima prije toga ovo. Ako primjećate kad je Isus propovjedao i pozivao, on je iscjeljivo ljude, oslobađao demona i danas to čini kroz svoje sluge i sluškinje, kroz svoju djecu. On je isti, jučer, danas i uvijek. Jel' tako? Jel' sad pazite ovo? On to sve čini i danas. Ali znate šta još isto čini? Na isti način poziva ljude da dođu njega. Kad vidim kako danas nekad nudimo ljudima spasenje, ja se stvarno nekad pitam, Bože moj, ko će od nas opstati kad se susretnemo s tobom? Ne želim nas zastrašiti, Bog je dobar Bog, ali jel me kužite kako je Isus poruku dijelio ljudima? On bi došao, iscijelio ljude, iscijelio od bolesti, oslobodio demona, učinio dobro. Sveto pismo kaže da on prošao dobro, prošao zemljom čineći dobro i razarajući one đavolska djela i oslobađajući one koje đavo bijaše tlačio. Ali kad bi nakon toga neko došao njemu i rekao, jo, ja želim više, je li ima neko ovdje da želi više, da želi njega? Uvijek više. Znate šta je se onda desilo? Uvijek bi Isus rekao, znate šta? Ostavi sve i slijedi me. Uzmi svoj križ. Uzak je put. Glavu spustiti. Nemam ti glavu spustiti. Nevjerovatno je. Da on uopće nije sad, jel primjećujete? Kad bi došao neko koji je htio više od ozdravljenja od bolesti, koji je htio poznavati njega, biti njegov učenik, on mu je jasno rekao, ostavi sve i slijedim. I da vam kažem nešto, prijatelj, taj poziv i danas vrijedi. Ta riječ Božja i danas vrijedi. On je isti jučer, danas i uvijek po pitanju onih svojih nadmjernih djelovanja, ali je isti po pitanju svojih riječi što se tiče poziva. I ako ja išta želim postići sa svojim služenjem osobom, nadam se da ćete me razumjeti, ono, obremenjeni propovjednik. Ako želim postići to da ljudi
uđu u stvarnu službu gospodinu. Kod Isusa nema mjesta za honorarnu službu. Znate što je honorarna služba? Tu i tamo. Ponovit ću, kod Isusa. Sad govorimo, Bog će te blagosloviti. Ako trebaš iseljenje, oslobođenje, stvari, Bog će te blagosloviti. Kaže Sveto pismo da Bog daje i dobrima i zlima, i onima koji se njegovima, koji nisu njegovima. To uopće nije upitno. Ali postoje puno bolje stvari, dublje. Nakon toga. I tu nema mjesta za honorarnu službu. Sad, znate šta je honorarno? Kad nešto usputno radiš, kao bavim se ovim, živim ovo, to, to i to sam, ali onda još povremeno ovo radim. To imam jedno usmjerenje prema nečemu, ovo mi je kao nešto sa strane. I vjerujte mi da nekad doživim da ne znam, kako ti živiš, da li ti honorarno služiš Isusu ako li služiš? U tome i jeste. Šta će zemlji s tim ovaj postiš, da te poškotam? Ne. Nego da ti kažem da ako želiš vidjeti slavu Božju, nema mjesta za honorarno življenje zbog. Nešto smo pričali i zadnji put Carson je dijelio, jedna riječ je ono jako bila bitna, gdje on rekao da to Sveto pismo kaže, da Božje oči gledaju, da kaže Bog ne spava i da gledaju, stalno idu po zemlji, gore dole. Zašto? Kaže on uopće ne spava. Zašto? Traži nekog ko će odgovoriti na njegov poziv da ga on može upotrijebiti. On traži nekog ko neće biti honorarni kršćan. On je očajan za to. Možda zato ne spava. I ono što ja želim, a to Bog želi s tobom, i sa mnom, mislim, još više, da pokaže sebe i svoju slavu kroz nas. Znate šta Bog želi s tobom? Da budeš njegov kao u postanku, kad je stvorio čovjeka. Na svoju sliku i prilogu. Sličnog njema. Na sliku Isusovu. U svemu. Da ideš i objavljuješ njegovo kraljevstvo. Da zauzimaš zemlju za njega. U većoj ili manjoj mjeri, bez obzira bio ti propastor u crkvi ili... Ne postoji običan vjer. To smo mi izmislili. Dijete Bože da je obično. Ne, pa sve je to nadnaravan poziv. I najmanji u kraljevstvu Božem, kaže Sveto pismo, je veći i jači i moćniji od službe Ivana Krstitelja. Kužite, da uopće nije bitno, ok, ako nemaš poziv, da, ako te Bog ne bude uvodio u tome da, ne znam, upravljaš crkvom, ali svi smo pozvani da budemo svjedoci Isusa. Svijet čeka objavljenje sinova i kćeri Božje. I to je meni nevjerovatno, da svijet čeka. Mi čekamo svijet, svijet čeka nas. I to je ono što me proganja. Možda će me neko od vas misliti upitati, što bi ja služio Bogu, pa imam problema, ja želim samo riješiti svoje probleme. Znaš šta? Prva stvar koju moraš shvatiti je da jedino zadovoljstvo se nalazi u tome kad nisi rob. A dok god osoba nema Isusa, on je rob nekoj vrsti grijeha. I to je ono što ga proganja, to je ono što ga muči, to je ono što mu onemogućuje život. A Isus samo čeka da te oslobodi. Nekima sam govorio, ali možda me neki ne zna. Ja to osobno svjedočim za svoj život. Ja sam bio ono, propalica visoke klase. A danas se usudim reći, ne zato što se želim kuhati, usudim se reći da sam sluga Božji i dijete Božje.
I to se može vidjeti. Nesavršen čovjek, ali još uvijek. Znate šta, koja je to zamka kad kažemo nesavršen? Još uvijek puno više sličan Isusu nego što sam prije. U svojoj nesavršenosti. I to je naš poziv. Ja želim biti mu još sličan. I to je tvoj poziv. Želim te potaknuti danas na razmišljanje. Znam da nekom govorim o životu, o srcu. To sam siguran. Možda ja neću svima, možda će Bog kroz starstvo na drugima govoriti. Ali znam da tu ima ljudi koji me govoru sad direktno Bogu. Govorimo o duhovnoj obnovi nekad. Želimo da se Bog više manifestira. Da se njegov oganj spusti. I kad razmišljam o tome, sjetim se jedne priče iz Starog Zavjeta. Ko je čuo za proroka Iliju? Mnogi. Da. I znate da je prorok Ilija? Da je prorok Ilija došao? Ljud, narod nije vjerovao u Boga. U Jahvu. Narod od kojeg je Bog očekivao, jer imao objavu od njega. Nego vjerovao u sve i svašta. Tad su vjerovali tog neka Boga, Baala, ono. Danas je to nešto drugo. Danas su to pomodnjeni nazivi, samo za razumijete, zamijenjene substitucije. Ali danas je Baal prisutan u životima ljudi. I danas je Aštarta prisutna u životima ljudi. I danas je mnoštvo toga prisutno, samo se malo drugčije zove. I danas je vračarstvo prisutno. Samo je pomodnjeni naziv. Ne zove se više vračarstvo, naprijed zove se bioenergija. Zove se ovo, zove se ono. Tarot. Zove se ono, tehnike disanja. Joga. Moderna, razumijete? Pomodnjeni naziv, a narod ne zna, jer ti zvuči moderno i mora biti dobro. Dok da kažeš da je to vračarstvo, da se to zove tako, ko bi, ne bi niko. Tako da je se samo to promijenilo. I tako je bilo i u vrijeme Ilije. Jel znate šta on učinio? On je molio Boga, kiše nije bilo, pa je onda on spustio oganj. Vatra Božja je spala. Bilo je Božje nadnaravno djelovanje. I znate šta se onda desilo? Pao je oganj. I narod je povjerovao da je Jahve Bog, to je da Ilija ono što govori, zbog nadnaravnog pohođenja Božjeg, zbog nadnaravne sile Božjeg, je se dogodila razlika. Ali ne znam da li se može neko sjetiti šta je prije svega toga uslijedilo. Neko ko čitao Bibliju, se možete sjetiti? Prije nego što je se dogodila obnova, prije nego što je na... Se možete sjetiti šta je Ilija radio? Izaziva je ove... Da viču u balu, da malo... Da dođe, možda spava, možda pije, šta? Znate šta je napravio? Sagradio je i obnovio je stari oltar. Prvo što je napravio je obnovio stari oltar. Došao i prvo to sredio. Kad pratite, zato čitajmo pozornost. Znači postoje, da tako kažem, prvi, drugi, treći korak, ako vam možemo tako. Šta to govori tebi u meni? Stari poziv još uvijek stoji. Možda ti trebaš obnoviti oltar svoga srca. Možda se opet trebaš ponovno posvetiti Bogu. Da bi vidio silu Božju u svom životu. Da bi vidio Božje pohođenje u svojoj obitelji. Da bi vidio da tvoja djeca i unuci, muž, žena, prijatelji budu slobodni od vlasti đavola i grijeha. Treba obnoviti stari oltar. Treba obnoviti i ponovno srce zapaliti. Za Boga i Božje stvari. Treba obnoviti fokus. Ljudi, u jedno sam siguran. Ako se ne obnovi fokus i srce, ništa se neće promijeniti.
Gdje god vidim u Svetom pismu, nama je pomišljeno. Gdje god vidim u Svetom pismu da je Bog činio neku promjenu u lošem stanju, bilo u obitelji, bilo u narodu. Prije toga vidim obnovu srca i fokusa te osobe. Čišćenje starog oltara. Pismo kaže, moja kuća neka bude kuća molitve. Mi smo njegova kuća. Ako smo zaista njegova. Pa neka u najmanju ruku njegova kuća, to jest ti i ja, budemo kuća molitve. Siguran sam da će nas danas Bog pogoditi i da će nas uslišiti kad budemo molili i sve. Ali da budem iskren, ako bi morao birati, ja osobno, htio bi da neko danas od vas odgovori na ono što ga bude. Onak. I ja sam danas u ulozi tu da te pozove. Ako si nekad živio s njim, da obnoviš oltar svoga srca. I da mu se malo po malo zemeš vraća. Ako nisi nikad primio Isusa i milost, on to želi danas da. Ali znaj da te on poziva da slijediš njegov put. I danas, ako hoćeš biti njegov učenik, da, ti ćeš tu imat beneficije, profitirat ćeš svojom, to isto. Ali prva stvar koju će ti on reći, znaš šta? Znate ono kad kažemo treba vjerovat Bogu, pa to znači to, ostavi sve i slijedi. To ne možeš bez vjere. To ne možeš bez vjere. To ne možeš ako nekom ne vjeruješ, šta ne? Pa da. I stvarno je potrebna vjera. Za to. Tako da, evo, danas te Gospodin pozove. Bilo da si ga upoznao i upoznala, bilo da nisi. Ako hoćeš vidjeti njegovu slavu, ako hoćeš da živiš djela apostolska, da vidiš da se to događa u današnjem vrijeme, to je moguće. Ne mi se čudi. Ako se kod tebe ne događa, u Bibliji se događa i kod nekog drugog se događa. I Bog želi da stoji kod tebe događa. I On traži, obilazi, budan je s tomu nad tobom. I čeka. Njegove oči ovake su.